I dođe meni friend i kaže, znaš kaj sam našao? Našao sam auto mint condition. Mint condition. A zakaj je mint? Kaj to je... smrdi mu iz usta pa mora. Takav, svjež, svjež. To ti je svježina. U prevodu je to svježina. Se usaftalo. Svježina. Znaš kakav auto? Ovakav. I naravno kupio. A imao je 280 tisuća kilometara. Ma šta je to za niš. Za kamatarku? A onda mu je neke zakuho i krepalo. Gle, i u svakom slučaju... Investicija dobra. Da, ali ovo, dakle, kad nađete dobar auto, to je mint condition. Da. To mi je super. Jel da? Bombona. Bombona. Ne bombon, bombona. Curica. Mint.